Monsignor Bože Radoš, varaždinski biskup, preslavio je misu prigodom otvaranja biskupijske razine biskupske sinode, koja je ujedno bila i sveta misa zaziva Duha Svetog za početak nove školske i akademske godine u nedjelju 17. listopada u Varaždinskoj katedrali. U uvodu u misno slavlje poručio je kako se svečanim ulaskom u katedralu u procesiji željelo simbolično izreći da su ljudi crkva na putu, koja želi putovati prema onome što je bolje, prema svom konačnom cilju. Ovom misom zaziva Duha Svetog simbolično započinje i hod studenata i profesora. Biskup je poželio da hode zajedno, jedni druge podržavaju, a Duh Sveti da bude ona snaga koja će voditi i jačati, davati ono što je potrebno na putu. Osim na sinodalni hod, na koji crkvu poziva Papa Franjo, biskup Radoš podsjetio je i na 25. obljetnicu Varaždinske biskupije. U homilije pak podsjetio na želju Svetog Oca da crkva iznova posvijesti sebi da je ona crkva na putu, da je obitelj koja zajedno putuje prema cilju. I dok putuje, ona i uči. Tema sinodalnog hoda je zajedništvo, sudjelovanje i poslanje. Da, želja je da se iskustvo iz cijele crkve slije do listopada 2023. godine na jedno mjesto i da to bude baština crkve. Ne da se pretoči u jedan dokument koji će izići, nego da bude bilo koje će teći dalje. Osvježiti crkvu, izmijeniti iskustva, pokrenuti ono što je stalo i ići dalje, naprijed. I mi to imamo potrebu ovdje u našoj mjesnoj crkvi. 25 godina ova crkva živi. I nakon 25 godina potrebno je da bacimo pogled unazad, da zahvalimo Bogu na onome što je dobro učinio, da sve što je dobro, On je to učinio. Da vidimo koje nam puteve sada otvara, na što nas Bog, pod navodnicima, na novo sili prisiljava. Da idemo, hodimo i navještamo evanđelje. Poručio je biskup i kako je želja ovim euharistijskim slavljem zazvati blagoslov na zajednički hod profesora i studenata u novoj akademskoj godini. A potom je u nastavku homilije nabrojao i pojasnio 10 tema koje Papa Franjo stavlja pred crkvu u ovom sinodalnom hodu, o kojima želi da se progovori, a koje su uvijek aktualne u životu crkve. Naposljetku je biskup Radoš istaknuo kako je Isusov, odnosno put crkve, njegovih učenika, uvijek uzak put, ali je takav put ujedno i put spasenja, te je sve okupljene potaknuo da uvijek izabiru taj i takav put. Draga braćo i sestre, neka nam Gospodin svima dadne dobar hod, nama ljudima crkve, da idemo onim stazama koji nam Gospodin je već zacrtao i sada nam kaže idite tim put. Vama, dragi profesori, da idete tim uskim putem, putem koji će ove mlade ljude učiniti dobrim sutra profesorima i dobrim ljudima. I to je vaš zadatak. Vama, dragi studenti, da izabirete svjesno i slobodno uski put koji će vas dovesti do cilja. Da budete obrazovani ljudi, da budete ljudi koji u sebi nose sve one vrline koje čovjek treba imati. Amen. Nakon popričasne molitve okupljena zajednica u katedrali izmolila je molitvu za sinodu. Velečasni Hrvoje Damiš, studentski kapelan u Varaždinskoj biskupiji, na kraju misnog slavlja uputio je riječi zahvale i pozdrava prisutnim biskupima, svećenicima te članovima akademske zajednice. Studente je pozvao na redovite susrete svakog četvrtka u Pavlinskoj 4 s početkom u 20 sati, te im poručio: Dakle, biskup je u propovedi lijepo napomenuo, jedna od tema sinodalnog puta crkve jest biti suputnici. Evo, mislim da studentski kapelan ni više ni manje nego suputnik studentima, evo, nekad doista uskom putu i prema uspjehu, ali i prema svetosti na koju su svi pozvani. Velečasni Tihomir Kosec pozvao je pak sve studente i da se pridruže aktivnostima u organizaciji Ureda za pastoral mladih Varaždinske biskupije, najavivši između ostalog i adventsku duhovnu obnovu u prosincu pod nazivom Četvrtkuj advent u katedrali.